Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Emisiju po emisiju dogura smo do jubilarnog desetog iznanja hrvatskih branitelja iskustva i ispovijesti. Idealna je prilika to za napraviti jedan presjek onoga što smo radili u ovih prethodnih devet emisija i s jedne druge točke gledišta porazgovarati o svim tim ljudima koji su sjedili na stolici preko puta mene. Upravo iz tog povoda u studiju pro televizije pozdravljam direktora uprave za branitelje Herceg Bosanske županije, profesora hrvatskog jezika i književnosti i filozofije, te diplomiranog psihoterapeuta Krešimira Tabaka. Krešo, dobro vam večer, dobrodošli u program Pro TV. Dobro večer vama, hvala vam na pozivu i hvala na činjenici kao televiziji što otvarate medijski prostor za afirmacije tema koje su od iznimnog značaja za braniteljsku populaciju. Također pozdravi svim gledateljima, posebno hrvatskim braniteljima gdje god bili. Znaju oni koji gledaju da, je, da imam običaj krenuti emisiju s onim prijeratnim vremenom. Vi ste krešlo u prijeratnom vremenu bili malo, dijete teško da se možete sjećati, no u dogovoru za ovu emisiju spomenuli ste mi kako imate jasna sjećanja iz Domovinskog rata, ajmo krenuti od toga. Što vas onako emocionalno veže za taj period? Rođen 1985. je godine Nemino u selu, dakle nepunih sedam godina bilo mi je kada je utemeljen HVO, kada je krenuo rat na ovim prostorima i to je neka dovoljna zrelost, rekao bih, ako se može u tom kontekstu govoriti za dijete, da su mi danas sjećanja o ratu živa. Rekao sam da kuhinja je jedno vrijeme bila na Eminovu selu, dakle vojna kuhinja, 200 metara od moje kuće u, u školi koju sam ja pohađao. I za mene je bio velik događaj kada bi moj rođak Branko Križanac, koji je tada vozio hranu od kuhinje do ratišta, kada bi dakle naišao sa ratišta, došao bi kod mene kući sa vojnim vozilom, pokupio bi mene, onda bismo zajedno dolje a, pripremali manjerke za pranje i zajedno sa vršnjacima na vrelu žabljak prali smo manjerke i na kraju dana dobili bismo čokoladu, kruh i sa tim bismo išli kući. I uvijek je bilo, dakle, nekako živjeli smo sa braniteljima, znali smo da su to ljudi koji se bore za naše živote, za našu slobodu. Nekako odrastao sam s tom idejom i danas živim sa punim poštovanjem prema braniteljima i prema dignitetu domovinskog rata. Razgovaramo puno s hrvatskim braniteljima upravo u ovoj emisiji o njihovim iskustvima, no jedna populacija koju smo možda nepravedno zapostavili moja osobna greška što nisam razgovarao s onim ljudima koji su u tom periodu domovinskog rata bili djeca. Vjerujem da mnogi od nas imaju članove obitelji koji su uh, nisu bili dovoljno odrasli da aktivno sudjeluju u domovinskom ratu, no na neki svoj način su sudjelovali i kad pogledamo psihologiju jednog djeteta, takvi događaji se duboko, duboko urežu u pamćenju. Sigurno da iskustva koja čovjek proživi i u prvim mjesecima i u prvim godinama života kažu da značajno utječu na ono što će se kasnije zvati čovjekov karakter. A posebno kažem kad imate već sedam godina kada ste zrelo školsko dijete, da imate još širu mogućnost percepcije događaja oko vas. I kažem nekako mi je tada bilo jasno što se događa, u kakvoj smo opasnosti, Dakle, crta razdvajanja je bila na šujici svega nepunih možda 15 km od moje kuće. Pamtim i dan kada su dvije granate pale možda svega 200 metara od vlastite mi kuće i dan danas na, poj na pojedinim objektima postoje oštećenja od gelera koji su i tada pogodili. Spomenuli ste jedan događaj sa sprovodom mislim. Nečiji je sprovod bio i što se dogodilo? Sjećam se jednog sprovoda u vrijeme uh, rata i svirala je protuzračna uzbuna. I sveć je onako tada se išlo jeli, od, od kuće prema groblju i svećeni govori neka se muškarci pomjeri na desnu stranu žene, djeca i na lijevu. I sjećam se da sam otišao desno s muškarcima. Dakle, već sa sedam, 8 godina percipirao sam se kao muškarac, a ne kao dijete. Snažno su se urezale neke stvari u vaše pamćenje, mire. Dijelom to možda i objašnjava zašto ste vi danas na mjestu na kojem jeste, zašto radite posao koji radite, pa za one koji ne znaju nekoliko crtica o vama ajde dobro profesor hrvatskog jezika i književnosti no filozofija i diplomirani psihoterapeut to su stvari koje vam itekako pomažu u poslu koji danas radi. osnova dakle mog profesionalnog identiteta s činjenica da sam profesor hrvatskog jezika književnosti i filozofije više od deset godina preveo, proveo kao predavač na sveučilištu i već sedam godina aktivno sam u psihoterapiji. I moram kazati da ovaj identitet, upravo psihoterapeuta, posebno mi pomaže u ophođenju sa braniteljskom populacijom. Zbog, kažem, svih onih uh, segmenata koji oni donose u kontakt i traže jednu posebnu vrstu pažnje i razumijevanja poštovanja i otvorenosti za njihove potrebe. Kreša, direktor ste uprave za branitelje Herceg Bosanske županije. Ajmo ljudima približiti uh što uprava uopće radi, koja je uloga uprave. Znamo da je u Bosni i Hercegovini da se na razinama županije uprave za branitelje negdje postoje ministarstva, negdje su to uprave. Evo kako je to ustrojeno ovdje u Herceg-Bosanskoj županiji i što ta uprava radi? Pa moje iskustvo da nekako uprava nije dovoljno afirmirana i većina ljudi ne zna što je uprava i koje, koja je njezina uloga, koje su mogućnosti i koje su njezine zadaci. Pa evo, za sam ovni. bio na radio Tomislav Gra, gdje me kolega naravno u dobroj namjeri najavio kao direktora vladina ureda za branitelje a ured je puno manja jedinica od uprave tako da nekako osjetio sam se umanjenim u tom trenutku kao direktor uprave a uprava je samostalna upravna organizacija koja ima potpunu autonomiju u rješavanju pitanja problema procesa stručnih specijaliziranih zadataka dakle sve ono što se tiče braniteljske populacije mi kao uprava imamo punu autonomiju u realiziranju prava branitelja. Kazali ste da u pojedinim županijama ima postoje ministarstva i kod nas je na početku bilo ministarstvo pa se kasnije transformiralo u upravu. Međutim, ne bih rekao da je to neki hendikep jer se, recimo, Središnja Bosna je primjer kako uprava može biti moćna kao i ministarstvo. Ljudi gore stvarno rade posao koji je onako baš na jednoj visokoj razini mi se također trudimo biti maksimalno učinkoviti rekao bi da je razlika između ministarstva i uprave kažem oboje imaju punu, punu autonomiju u odlučivanju i provođenju procesa koji su stručni specijalizirani razlika je ta što recimo ministar sudjeluje na sjednicama vlade i donosi odluke može sudjelovati u donošenju odluka u kontekstu svih pitanja direktori uprava to ne mogu dakle mi idemo na vladu samo onda kada je naša točka, tamo je predlažemo i dobivamo suglasnost od vlade. Tako da je, rekao bih, moć direktora manja nego ministra, ali kada su ovi poslovi vezani za braniteljsku populaciju, onda mi tu imamo punu autonomiju. I naravno da nam je važno biti u kontaktu i da zajedno u jednoj sinergiji sa vladom gradimo perspektivu za ostvarenje braniteljskih prava. U Bosanskoj županiji danas živi puno onih koji su sudjelovali u domovinskom ratu. Svakodnevno radite s njima, krešemire, koji su najčešći zahtjevi tih ljudi, koji su njihovi najveći problemi i najveće potrebe? Da, prošlo je gotovo 30 godina od samog rata i danas kad malo pogledamo braniteljsku populaciju po nekim izračunima koje sam osobno radio, uvidio sam da je 50% braniteljske populacije starije od 60 godina. To nam govori da ti ljudi ulaze u treću životnu dob i da će se u nastavku jamašno njihove potrebe posebno zdravstvene, povećavati. To mi upravi za pitanja branitelja i tekako osjetimo, jer ove godine imamo najveći broj zahtjeva za jednokratnu pomoć, a ona se najčešće odnosi na liječenje i na tešku materijalnu situaciju. I kažem ove godine imamo najviše tih zahtjeva očekivati da će ih iduće godine biti još više mi kao uprava također imamo mogućnost zdravstvenog osiguranja za branitelje i trenutno dakle branitelji koji nisu osigurani ni po kojoj drugoj osnovi budući da su bili branitelji ljudi imaju pravo na zdravstveno osiguranje preko uprave za pitanja branitelja moje iskustvo da brojni ljudi to ne znaju nekako su se izolirali, odmakli i ne razumijevaju ni osnovna prava koja imaju. I vjerujem evo da će i ova emisija biti poticaj da se javi i da ih ostvari. Često se dogodi posebno u posljednje vrijeme da nam se jave branitelji koji su došli jeli, u trenutak da moraju ići u bolnicu, moraju ići na liječenje, nemaju zdravstvenog osiguranja. Mi to riješimo najbržije mogućim roku. Ali ne treba čekati da dođete pred zid kako biste konzumirali vlastito pravo. I evo i ovom prilikom pozivam sve dakle, koji imaju to pravo da, da ga i ostvari. Preši mi je, koja je procedura jednom branitelju koji nije osiguran ni po kojoj drugoj osnovi da dobije osiguranje preko uprave za branitelje? Dakle, važno je da dođe upravu za pitanja branitelja. Tu će dobiti o, obrazac i sve i popisoni i dokumenta koje treba izvaditi i kolege moji to odrade u roku nekoliko dana. Ako dakle, koji dokumenti? Bude, čovjek bude zdravstveno osjećan. Trenutno, trenutno, trenutno ne znam na pamet, ne, ne radim sve dijelove posla, ali kažem mogu dobiti uh, informacije, dođu ljudi u upravu i ima neki 5-6 dokumentata. Dakle, treba samo izdaviti. treba doći tako, i stvari se. samo se treba javiti i ja čim da će svaki branitelj biti dočekan sa maksimalnim poštovanjem i da će mu se pomoći u onoj mjeri u kojoj može. je uh, Krišemire... Danas kad pogledate tu populaciju, dobro ste zaključili da je to populacija koja ulazi u tu neku završnu dob života, u treću dob života, samim tim nagomilavaju se i svi neki problemi sukladni toj životnoj dobi. No jesmo li kao društvo, kao sustav, kao kolektiv napravili grešku nekad prije, možda prije 20 ili malo više godina? Činjenica Dakle, kako Hrvatska, tako možda Bosna i Hercegovina još više po meni nije napravila dobar posao kada je braniteljska populacija u pitanju. Posebno to mislim na činjenicu što su brojni ljudi dobili mirovine i smatrali su to, kako bi rekao, jednim dobitkom na lotu. Međutim, novac nije mjerilo svih vrijednosti i novcem se ne može odgovoriti na sva životna pitanja, na sve životne potrebe. Kada mladog posebno radno sposobnoga čovjeka pošaljete u mirovinu napravite mu medvjeđu uslugu zašto zato što ga oslobodite odgovornosti nekako ga isključite iz društvenih zbivanja dakle doživi čovjek socijalno isključenje i to je pretpostavka da završi u porocima a nažalost svjedoci smo da su brojni branitelji koji su na taj način zbrinuti počinili samoubojstvo po meni je puno to je najlakše dakle dati ljudima novce i odmaknuti ih iz sustava, odmaknuti ih i društva, ali, tih, ali ih odmaknuti i od odgovornog odlučivanja i onda neki drugi ljudi koji možda nisu bili branitelji, koji se nisu borili za slobodu, zaokupili su polje moći. I to je veliki problem i Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Po meni je pristup trebao biti mnogo ozbiljniji, mnogo sustavniji, naravno on je teži. Kažem, najlakše je dati novce. Kako se to moglo organizirati? Kažem, uh, sad govorim sa mjesta iskustva psihoterapeuta, da je nakon završetka rata ljudima, posebno onima koji su prošli kroz velike traume, trebalo omogućiti individualnu i grupnu psihoterapiju, ljude zadržati u tom procesu, dati im posao i da ostanu socijalno uključeni i da nose određenu odgovornost te da na taj način nastave doprinositi društvu, naravno u skladu sa svojim mogućnostima, kapacitetima i da radi ono za što su sposobni. I tada bismo imali, rekao bih, jedno zacijeljenje, trauma, koje ja danas vidim da su kod brojni ljudi te traume vidljive. I brojni branitelji danas vidim da nekako nedostaje mi one živosti, nedostaje mi ponosa koji bi trebao biti na činjenicu što je čovjek branitelj. Kao da su brojni razočarani upravo iz toga što ih sustav nije uvažio, pa i danas u adekvatnoj mjeri rekao bih ne uvažava. A po meni bi bilo, kako bi rekao, prirodno da je čovjek danas ponosan i da je danas uključen u sva pitanja koja se tiču branitelja. A vidim da su časni i možda najčasniji ljudi nekako se odmakli od mjesta svoga braniteljskog identiteta. I to mi je posebno žao. Upravo zbog tih stvari sam i pitanje htio formulirati na način, ok, znamo, 88, 9, 90, ali neko vrijeme kad se, kad se krenulo nešto događati, Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, znamo manje više svi kako je išao taj sukob, i onda se krajem 95. dogodio Dayton. Što nakon Daytona? Ljudi koji su, Četiri ili pet godina bili u određenom sustavu, u borbi za golu egzistenciju, u borbi za goli život na kraju krajeva. Sad odjednom se treba vratiti u normalan dnevni ritam, da ćeš ustak popit kavu, da ćeš otići na posao ili što već. Kako se ne izgubiti uopće u, u, u tom cijelom procesu? Kako kaže grški pjesnik Pintar, rat je mi onima koji ga iskusili nisu. I mi smo svjedoci tome i ne želim da se rat ikom i ponovi lijepo postavljate pitanje kako se dakle transformirati sa mjesta jedne velike, možda najveće moguće izloženosti, a to je ratna izloženost kada budete svjesni svoje a, prolaznosti i činjenici je da u, već u idućem trenutku ne morate postojati jer rat to determinira. Onda se trebate vratiti u jednu svakodnevnicu koja je potpuno drugačija i kažem učinjen je jedan jaz Ovom činjenicom što sustav nije na adekvatan način odgovorio na pitanje branitelja. I te traume zadržale su se do dan danas. Ljudi koji su bili na prvim crtama, koji su istaknuti ratnici. Danas, moje svjedočanstvo, dakle, o druženju s njima, 30 godina nakon rata, prije nego što idu spavat, povire ispod kreveta i malikoga. Dakle, neka su se iskustva, zbog te velike izloženosti urezala da i se ljudi do dana današnjega nisu oslobodili. PTSP je čini mi se kod nas i dalje u nekim sredinama i razgovarajući s nekim ljudima, s obzirom da obrađujem ovu tematiku vrlo često sam i na raznoraznim raznim obljetnicama kojih koji ćemo se nešto kasnije dotaknuti, dojma sam da ljudi ne vole pričati o PTSP-u, da ljudi kod nas općenito ne vole pričati ni o jednoj psihičkoj ili psihološkoj bolesti, nedostatku, traumi i tako dalje zbog te neke stigmatizacije koju društvo nosi sa sobom. Zašto je Krešem kod nas, staje PTSP toliki tabu Činjenica da ni toj temi nismo posvetili dovoljno ni vremena ni prostora i rekao bi da PTSP nije... A moram prekinuti, oprostite, možda... puno nas ima problema zbog tog PTSP. Naravno. Naravno, i kažem, PTSP nije samo jedan segment koji se tiče braniteljske populacije. Rekao bih da smo mi kao društvo iznimno pogođeni PTSP-om. Ne samo zbog domovinskog rata koji je nekako najsvježija rana. Nego zbog generacije. Nego zbog jednog transgeneracijskog niza. Dakle, evo, moja generacija je bila na neki način sudionik ratnih zbivanja i kažem ima iskustva sa mjesta koje, ima, koje, može imati dijete između 7 i 11 godina. I to je veliko. Vaša generacija nema ta iskustva, nego ima, ima, sekundarna iskustva. Generacija dakle, naših roditelja aktivno je sudjelovala u ratu. Generacija naših djedova na neki način bili sudionici drugog svjetskog rata, naših pradjedova, dakle generacija prije prvog svjetskog rata, a generacije prije te u 19. stoljeću bile su žrtva turskog zuluma. I sve to ljude izlaže na jedan način da se traume i PTSP prenosi na iduće generacije. Vjerujte mi da generacija poput vaši i ove današnje koje su mlađije, naravno ljudi toga nisu svjesni, ali su žrtva sekundarne traumatizacije. Dakle, ako otac je donio traume, nije ih na adekvatan način proradio i zaliječio, one, se one su na, energetski, na jedan energetski način prisutne u njegovoj obitelji. I djeca, kažem, ispod praga svjesnosti se to događa, ali nosit će i svi mi nosimo posljedice PTSP-a. Kažem, ne samo zbog činjenice domovinskog rata, nego zbog činjenice svih ratova koji su bile, bili prije, prije njega i što se to generacijama akumulira. Onda se ponovno možemo vratiti na taj sustav. Jedno moje iskustvo kad razgovaram s ljudima koji su aktivno sudjelovali, bili na prvoj i na drugoj crti sudjelovali u raznoraznim aktivnostima u kojima su morali ili željeli sudjelovati između 1991. i 1995. Puno njih mi kaže da je možda bilo uzalud. Nije im lako kad to govore. Ljudi su dali doslovno sve što su imali danas, 30 godina kasnije, kad su i živi i relativno zdravi, misle tako. Je li to jedan velik problem koje kao društvo ima? Postavio je pitanje šta je bila alternativa. Dakle, mi nismo u tom trenutku kao narod imali alternativu. Zašto? Zato što je bila ideja ostvarenja Velike Srbije. Ideja Velike Srbije podrazumijeva da nas na ovim prostorima nema. Dakle, tada su ljudi imali izbor. Mogli su otići kao što su neki otišli. Mogli, smo, mogli su ostati i mogli smo ostati kao što smo neki ostali. I oni koji su tada bili sposobni da, su, da se bore, izabrali su da se bore. Osobno smatram, kažem da zbog svih razloga koje sam naveo, a još mnogih dodatnih koje nisam, da ta žrtva nije na adekvatan način kako bi rekao vrednovan. I nekako osobno gledajući zbog budućnosti i činjenici da smo kao Hrvati opstali na ovom prostoru, ja bih rekao da nije uzalud. Ali isto tako da svi mi danas imamo odgovornost da pokažemo kako životi branitelja nisu izgubljeni nego su darovani nama za slobodu, da je ostvarimo, a u toj slobodi, da ta sloboda, kako kaže i pjesnik, napokon zapjeva kao što su sužni pjevali o njoj. Dakle, da je živimo vlastite živote, njegujući dalje hrvatski kulturni i politički identitet, pritom uvijek imajući neizmjerno i zauvijek poštovanje prema hrvatskim braniteljima. Ali ne da to poštovanje bude nominalno u predizbornoj kampanji, ili u nekim drugim prigodnim situacijama, nego da to poštovanje bude 24 sata na dan, da sve institucije, ne samo uprava za pitanja branitelja, nego da sve druge institucije pokažu poštovanje, kao što u ovom trenutku pokazuje uprava za pitanje branitelja, dakle, tim ljudima kada dođu tražiti svoja prava. Dakle, da ih se dočeka na jedan profesionalan, uljuđen način, da im se ukaže poštovanje i da se bude otvoren za rješenje pitanja s kojima dolazi. Meni je žao što su, ta, što su brojna pitanja do dana današnjega otvorena. I kažem, sad sam dobrim dijelom pozvan i moja je dobrim dijelom i odgovornost da na ta pitanja odgovorim na najbolji, najprofesionalniji i najefikasniji mogući način i uprava ide u tom smjeru. Činjenica je dakle da sam ja na dužnost stupio 26.9. njih 8 mjeseci i proračun smo uprave uspjeli povećati u suradnji sa vladom. Dakle, ova vlada ima sluha za pitanje branitelja i ove godine proračun uprave je dakle, sa milijun i 300 od prošle godine je povećan na milijun i 900. To ovako možda zvuči puno, ali kada uzmijete sve zahtjeve koje mi imamo, to opet, rekao bih, još uvijek nije dovoljno. Ali isto tako za buduće godine, već smo napravili okvirni plan i uputili ga vladi, jer mi tražimo još značajnija povećanja u ime svih ovih činjenica koje sam sada rekao i, i posebno činjenice da se potrebe braniteljske populacije povećavaju, po najviše zbog toga što su to ljudi koji dolaze u treću životnu dob A kažem, svaki je od nas pozvan da i dan danas svojim djelovanjem, kako, jeli, u ime institucija tako i osobno pokažemo tim ljudima da nam je stalo do njih i da njihova žrtva nije bila uzaludna i to me nekako evo, bol osjećam dok uh, čujem ovu ideju da je žrtva bila uzaludna nije kažem naše postojanje i bivanje na ovom mjestu sada i ovdje je pokazatelj da nije uzalud kad u pitanju školski sustav i ono što se govori o školskom sustavu, posebno o domovinskom ratu, pa na kraju krajeva i o drugom svjetskom ratu i žrtvi hrvatskog naroda, a pogotovo žrtvi hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini u drugom svjetskom ratu i poraću, nisu to, da se razumijemo, stvari koje su se tako davno događale od završetka drugog svjetskog rata, je prošlo ni 80 godina od završetka domovinskog rata, niti 30 Kakvi smo danas prva stvar s kolektivnim pamćenjem? Koliko dobro kao narod apsorbiramo i dalje reproduciramo stvari koje su nas e, i takako diram. Neoliberalna globalizacija koja je dominantna na svjetskoj razini sa svom tehnologijom koja nekako uplivava u živote svih nas nije zaobišla ni prostor Herceg-Bosne. Tako da rekao bi da neki novi trendovi danas jesu popularni i da ova pitanja, dakle, uopće identiteta kulturnog, političkog, a posebno kada govorimo o domovinskom ratu, nekako vidim da postoje tendencije da se one zaobiđu ili da padnu u drugi ili treći plan. Ali Bogu hvala imamo institucije koje vode računa da se to ne dogodi i da se heroji i žrtva domovinskog rata ne zaboravi. Puno je tomu svjedočanstava, evo jučer najsvježiji primjer, u Tomislavgradu bilo je natjecanje osnovnih škola Tomislavgrada u domovinskom ratu. Što je jedan, rekao bih, iznimno lijep događaj organizaciji Matice Hrvatske i općine Tomislavgrad, dakle gdje djecu motivira na jedan poseban način da se im zanimaju i da budu uključeni u promišljanja o domovinskom ratu. Također, u obljetnice, evo u četvrtom mjesecu imali smo i dan utemeljenja HVO-a, dan pada Kupresa i dan obrane Livna. Sutra imamo obilježavanje obljetnice za ustavljanje tenkova u Šujci. I ti događaji nekako lijepo su popraćeni i medijski, tako da teme domovinskog rata prisutne su u javnom diskursu. I to je jako važno, ono o čemu se govori, to rekao bih ulazi u uši i asimilira se kao i kao sustav vrijednosti i kao jedno iskustvo koje je neizostavno od nas samih. Radili ste i kao pedagog dugo godin, radili ste s mladim ljudima, radili ste sa studentima na sveučilištu u Mostaru. Ne znam koliko su se načinale teme domovinskog rata, no evo istog nekog vašeg iskustva. Kako mladom čovjeku, pogotovo adolescentu, približiti Domovinski rat, uzimam ga kao primjer na način da zna dovoljno. Koliko je uopće to dovoljno? Možemo li napraviti neku riječ, koliko je dovoljno da, da jedan tineđer koji sazrijeva koji, koji je tek zinuo na svijet, da bi rekli kod nas, koliko je dovoljno da zna o, o, o tim stvarima? A ako krenemo ljude učiti sustavu vrijednosti i najvažnijim događajima naše povijesti u trenutku kada su adolescenti, rekao bi da je to već kasno. Iznimno je važno sa procesom odgoja i obrazovanja, posebno odgoja za obrazovanje, krenuti mnogo ranije. A, generacija naših roditelja, opet se vraćam na nju, išla je u školu, osnovnu, srednju, za vrijeme Jugoslavije. I jedna je istina koja je najčešće bila laž, vrijedla je u školi, a ona stvarna istina vrijedila je u kući. I djeca su se jako dobro znala adaptirati što je za kuću, što je za školu. Mi danas nemamo taj problem i istina se govori u školi isto kao u kući. Nisam subjektivan kada kažem istina, jer evo, niko nam ne može kazati je li da smo mi s ovih prostora tenkovima išli na Čačak i Kragujevac, nego su tenkovi istih smjerova dolazili na naše prostore pa smo ih mi zaustavljali evo konkretno i u Šujici. To je istina koja je neupitna i nepobitna bez obzira s koje strane gledate. Tako da rekao bi da jedan dio priče o domovinskom ratu svi mi dobijemo kroz i današnje generacije dobiju kroz ovaj kućni odgoj koji je nekako osnova oblikovanja crta i kompletne čovjekove ličnosti. Također je važno da se sadržaj i prilagodi u primarnom obrazovanju, dakle do petoga razreda osnovne škole, da se ne moraju to nužno biti ratni, ali da su domoljubne teme. I ono što znam da u razrednoj nastavi, dakle postoje određeni sastavi, da se traži djeci da pišu sastave za određene dane, određene obljetnice, da se na satovima, satima likovne kulture, da se crtaju crteži na teme domoljublja, a onda u višim razredima, dakle mi danas dovoljno je odmaklo od rata, da imamo i tematske cijeline koje se bave domovinski ratom. I baš jučer u kontaktu sa kolegama, profesorima povijesti, postavio sam pitanje koliko je zastupljena tema domovinskog rata u školama, i kažu kako posebno u višim razredima, dakle mislim da je to deveti razred i četvrti gimnazij, jer poje se učine kako kronološki, a, izdvaja se dobar broj sati za teme domovinskog rata. Naravno da od kreativnosti i fleksibilnosti samoga nastavnika ovisi koliko će ta nastava biti uspješna. Ovo što sam jučer čuo iznimno me raduje jer kažu nastavnici da je taj dio hrvatske povijesti djeci posebno zanimljiv. Vjerujem da je to dobrim dijelom iz razloga zbog ove osnove koje su dobili u kući. I također učionica nije jedino sredstvo, jedino mjesto gdje se može učiti pa i o domovinskom ratu. I Bogu hvala, mi u protekle dvije godine imamo organiziranu terensku nastavu u Vukovar. I poseban je događaj, kao što smo komentirali, kada vi, vodotoranj, vidite u školskom udžbeniku i kad dođete tu i od svjedoka toga vremena čujete priču o, o tom mjestu i o svim drugim mjestima. Vukovar je mjesto, kako bi rekao, posebnog poštovanja i mjesto gdje se već godinama akumulira jedna energija, tako kada tamo dođete, ne mora vam niko ništa reći da biste vi osjetili a, dušu toga grada i, i bol koju taj grad nosi. I iznimno je važno, kažem, možda taj odlazak u Vukovar, znači ko pola godine nastavi povijest, govori ne umanjujući nastavu povijest, nego ovo, ovo vidim kao njezino unapređenje. Krešemire, možete se napraviti što god po pitanju susreta živih svjedoka koji na kraju krajeva dolaze i na ovu stolicu na kojoj vi sjedite, pa možda je za osnovnu školu rano. Ali maturantima, zašto ne u, u tom dobu, u tom procesu odrastanja, zašto ne razgovarate s njima onako iz prve ruke? To je svakako jedan način koji se nastavni proces može unaprijediti. I evo najnovija informacija koju imam kolege naše u Rami to su već uradili i brigadir Petar Kolakušić, jedan od najzaslužnijih ljudi iz obrnu Rami, pozvali su ga u jednu školu da se druži sa učenicima i kaže nekoliko informacija sa mjesta svoga osobnog iskustva bivanja u domovinskom ratu, konkretno u Rami. I mislim da je to praksa koju trebaju i naši ravnatelji, naši profesori pojesti zajedno sa svojim ravnateljima nekako uključivati kako bi se osnažila i pojačala slika o domovinskom ratu. Jer je to, kažem, posebno mjesto kada vam predaje neko, što je uvijek, kažem, to je najvažnije uz, uz odgoj obrazovanje. Ali je važno to dopuniti kako bi, kako bi dojam bio jači. Stih jedne popularne pjesme, možda ću malo parafrazirati, Kaže, a u jednom momentu je dobro opisivao društvo kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Republici Hrvatskoj, ona famozna rečenica čiji je Čača bio Ustaša, čiji Partizan. U drugom svjetskom ratu i poraču tisuća je brojka oko koje, oko koje se vrtimo kad je u pitanju stradanje Hrvata u Bosni i Hercegovini u drugom svjetskom ratu i poraču. Koliko su zapravo stvari povezane, koliko. Mislim, ako ćemo ići do krajnjih granica možemo se vratiti i do načrtanja ili je garašanina u kojem je upor, uporište ovog sukoba iz 90-ih godina. Koliko danas trpimo posljedice Drugog svjetskog rata kojeg ste spominjali kao gen, u kontekstu generacije naših djedova koji su, koji su ga prolazili. Koliko taj drugi svjetski rat i dalje ima puštene korijene, koliko je dobro da su pušteni ti korijeni i. E, Evo, groblje mira na Bilima, nedavno smo bili tamo. Jedan je uh, od primjera onih poteza da se ne zaboravi. Imamo li tu propusta? Kako, smo, kako stojimo potom pitanju Moji istaknuti prijatelji koje cijenim kao povjesničare kažu da drugi svjetski rat u Hrvatskoj još nije završio. Šta to govori? Dakle, da još postoji ova podjela, kako ste kazali, s tih pjesmije čiji je Ćača bio ustašac, čiji je čača bio partizan, a po meni je to samo jedan vješt način da se odmaknemo od gorućih problema naše stvarnosti i da rekao bi stručnjaci za zakonitost održe vladajući poredak. Naravno da svi možemo doprinijeti kako individualno tako i kao institucije da se percepcija mijenja. Ona se ne mijenja lako, ali ako uložimo dovoljno truda, jama što se ona može promijeniti spomenuli ste groblje bilima gdje smo i mi kao duvnjaci sudjelovali u prikupljanju sredstava za podizanje križeva osobno sam sudjelovao u toj akciji i nekako mi se čini da, da smo zajedno tu bili nedovoljni i da ima još puno prostora da se ta situacija unaprijedi i upravo iz ovog razloga što ste vi naveli da se ne zaboravi. Dakle, čitajući duvanski žrtvoslov i gledajući neke svoje pretke, prvi put čujem za njih jer se u neka doba nije moglo i nije smjelo pričati da je neko poginuo kao, ne znam, ustaša. Ali Bogu hvala, imamo i duvanski žrtvoslov gdje su gotovo sve žrtve toga rata popisane i prilika da se da njima pokažemo poštovanje je ova koju ste sada kazali, dakle da im nekima se ne zna ni gdje je grob, zapravo možda i većini, da ovo groblje bude jedno mjesto koje, koje će biti naš simbol stradanja u ratu, drugom svjetskom ratu. Meni je najfascinantnija u cijeloj priči činjenica da je od toga, toga, nije prošlo ni 80 godina. Krešo, vratit ćemo se na vaš aktualni posao, jedna od stvari koji vas se tiče je i braniteljska naknada. Nekima je sporno kako se ona zove, nekima je sporan iznos, nekima nije sporno ništa. Kako gledate tu jedinstvenu braniteljsku naknadu ili dodatak, kako ga tko već zove, kakvo je stanje u Herceg-Bosanskoj županiji? Ona se službeno zove egzistencijalna naknada ili braniteljski dodatak prije nekoliko godina imali smo uredbu kako na razini federacije, tako i na razini županija, da branitelji koji su nezaposleni, koji nisu mirovini, koji nemaju nikakvih primanja, da na neki način dobiju jednu stimulaciju. Od toga je krenulo i važno je da ta priča raste. Kod nas u županiji funkcionira tako da čovjek koji nije zaposlen, dakle branitelj koji nema nikakvih primanja, uvjet je da, bude, da je godinu dana na birovu, ako ima između 53 i 57 godina, onda se prijavljuje u svoj općinski odjel. Oni nama šalju predmet nakon što ga odrade na reviziju i mi puštamo proces u proceduru. Dakle, čovjek ulazi u pravo te naknade. Ta naknada je a, pet maraka po mjesecu bivanja u ratu. Tako da se maksimalno u ovom trenutku može imati 275 maraka mjesečno ako je čovjek bio cijeli rat. To nije, rekao bih, adekvatan iznos koji bi i približno mogao ispuniti potrebe svakodnevici, ali ga i ne doživljavam kao konačan ishod, nego kao jedan od prvih koraka u brizi za one koji su najugroženiji, odnosno koji su ugroženi u ovom pogledu. I moja je želja da taj dodatak nekada naraste, barem do razine najmanje mirovine u Bosni i Hercegovini ili u Federaciji Bosni i Hercegovine. Evo, znamo da neke županije u našem susjedstvu imaju ta iznos od sedam maraka. Možemo li očekivati nešto slično u budućnosti u Hercegbosnosti? Da ćemo županije? nekako maksimalan angažman. Evo, uskoro se priprema rebalans i jedan od mojih prijedloga za taj rebalans bit će da mi u mjeri u kojoj možemo a, bar malo pojačamo ovaj braniteljski dodatak. Ajmo još kratko samo definirati e, od kojeg do kojeg godišta skrbi uprava za branitelja, od kojeg do kojeg e, godišta skrbi i federalno ministarstvo. Nama ove godine dakle, izlazi 67. generacija, ulazi 71. i oni su kod nas. Ovi koji su mlađi, oni čekaju svoje vrijeme. Nekako ćemo se potruditi, već ćemo gledati iduće godine da kako bude raspoloživi se strava, volio bi da i njih uključimo u taj dio. A oni koji su stariji od 67. godišta, oni idu na razinu federacije gdje je isto, mislim, pet maraka naknada Da, na federalnom proračunu. Jedinstveni registar branitelja, stvari u koje se prije deseta godina pa na ovamo i raspravljalo i prosvjedovalo i bilo je onih kojima je pravo, bilo je onih kojima je krivo, kako vi vidite taj registar branitelja, činjenica je da ima svega u ne dolazim iz te populacije i kažem pojedinačnije slučajeve ne znam, neke ljude upoznajem prvi put, ali svaki čovjek koji ima urednu dokumentaciju, dakle, mi ga tretiramo kao hrvatskog branitelja. Važno je da imamo, da imamo registar, dakle, da imamo jednu osnovu koja će biti nekako elementarna u uspoznavanju identificiranja ljudi, da se tako izrazi. Je li se mogao pametnije u kreiranju registra? Taj dio ne znam znam razumijem da vam je teško govoriti no morao sam postaviti to pitanje krešimire uh, u vremenu smo obljetnica znamo da je ožujak travanj svibanj lipanj i dobar dio do kraja proljeća i ljeta da su stalno na ovom području herceg bosne obljetnica ovdje obljetnica ondje obljetnica ovoga obljetnica onoga izgubimo se i mi sami koji radimo ovaj posao u, u u tim silnim događajima da ne umanjim vrijednost tih događaja ne daj bože važno je govoriti o tome i sam sam tog stajališta da je bitno razgovarati i da je jako dobro ovo što mi ovdje na pro televiziji radimo kad su u pitanju hrvatski branitelji i, i briga o toj populaciji u mjeri u kojoj mi to možemo raditi i ono što je u našoj moći no, razgovarajući s tim ljudima čujem često da svima obljetnice ne sjedaju jedno da ne proživljavaju svi te obljetnice. Nekima bude jako teško, neki to gledaju pak na način da je važno da se sastanu s nekim ljudima koji nisu dugo vidjeli evo sa stajališta psihoterapeuta. Kako pomoći onim ljudima kojima se nije jednostavno sjećati nekih stvari, a ja vjerujem da i vi i ja poznajemo puno takvih da teško pitanje i nekako bi se vratio na onaj trenutak kada ste kazali da mnogi smatraju kako je žrtva bila uzaludna i kako nisu dovoljno uvaženi odnosno sustav ih nije dovoljno uvažio i kažem ti ljudi su na neki način odustali od činjenice da su branitelji i odustali od svog braniteljskog identiteta i to mi je posebno žao i na neki način takvi ljudi je li ne vidi velik smisao ni u obljetnicama. Na mjestu sam gdje mi je, kako bih rekao, slika puno šira i obljetnice su za mene posebno važne. Ne samo od trenutka kada sam postao direktor uprave za pitanja branitelja, nego i prije. Sjećam se 2021. godine kada su nas pozvali maratonci iz udruga udruge maratonaca Heroine umiru Središnje Bosne i Sisačko-Moslavačke županije, koje je bilo i to prije tri godine, kada nisam imao, nisam bio na ovom profesionalno, profesionalnom mjestu vezanosti za branitelja, ali ja sam na osobnom. I nas trojica iz Tomislavgrada grada otišli smo na taj memorijalni memorialni maraton. Dakle, to je utrka koja nije na karaktera, nego isključivo memorialnoga, što znači da čitava ekipa trči u grupi iza zastava. Naš start bio je uzoru, kod spomen, ko spomen obilježja hrvatskim braniteljima u Novom Travniku. Obišli smo deset spomen obilježja hrvatskim braniteljima, trčeći i bolnicu u Novoj Biloj, da bi nam cilj bio kod spomen obilježja Osmica u Vitezu, gdje su gdje je poginulo osmero djece od granati. I kad ste cijeli dan uključeni, dakle, za mene osobno nije objetnica doj za palci, uslikat se i i na taj se način predstaviti. Ovaj način o kojem govorim, a govorim sa mjesta svog osobnog iskustva, da je to bila jedna od najljepših utrka za mene u, jako trčim jeli, na tjecateljske utrke, praktički suge po Europi od krajnjeg zapada do krajnjeg istoka, ti memorijali imaju poseban osjećaj za mene. Sad smo 10. travnja treći put trčali 37 km do Kupresa, to je isto jedno mjesto emocije koju je teško opisati, koju treba doživjeti. Kada smo došli do cilja i kad nas je, kad nas je službena voditeljica najavila kao ekipu koja je trčala 38 km, startala u 5 sati, i kad smo zapjevali, kad je 50 ljudi zapjevalo zovi, samo zovi, tu je bilo stotine, ako ne i tisuću ljudi. Ono što sam osjetio i vidio, da polovici su, siguran sam, suze potekle, a drugoj polovici, ako nisu potekle, oči su se napunile suzama. Za mene je osobno to bio trenutak i uvijek je u takvim situacijama, rekao bih, mjesto posebne, najiskrenije emocije, potpune spontanosti i mjesto pročišćenja, Mjesto katarzije. I nekako bih volio da i drugi to iskuse i da dadnu obljetnicama ono uvažavanje koje, koje im pripada. E ko Jesu je je zaslužen... li male stvari, krešim koje svi mi možemo učiniti, jedan od možda i najboljih načina? A, najbolji, da... Jedan od najboljih načina. Dakle, svi nekako ono što je specifično za nas, to je najbolje opisao i Andrić u Andriću hronici kronici, kao jednom od dijela koje najbolje opisuje mentalitet, ovih prostora, dakle ne samo Hrvata, nego svih ljudi, a posebno onih koji nisu direktno uključeni u sustav odlučivanja, odnosno u polje moći. Da nekako rekao bi da svi kao pojedinci dobrim bježimo od vlastite odgovornosti i uvijek je neko drugi kriv za naš neuspjeh. Ili je to domaća institucija, ili je to međunarodna zajednica, ili su to oni drugi. A kad pitamo koja je naša odgovornost, onda slegnemo ramenima i smatramo da nam neko drugi treba urediti život i urediti situaciju. Uvijek sam za to da pođemo od sebe samih i da preuzmemo odgovornost onoliko koliko možemo nositi. A svi, svi je imamo i kada su, evo, i obljetnice u pitanju. Da nekako da, ako ništa da, da ne gledamo na te obljetnice sa mjesta negativne emocije, nego da par simbolički podržimo ako ne možemo ni na kakav drugi način. Evo, to je poziv svima, jer negativna emocija, to je još iz jeli, stare grčke književnosti pokazano, da je loš temelj za djelovanje. Negativna emocija ne može donijeti ništa konstruktivno, nego nas vodi razdoru, vodi nas neslozi, vodi, vodi nas destrukciji. Tako da nekako rekao bi da svi trebamo uključiti više razboritosti posebno kada su braniteljske teme u pitanju. Krešemire, unatoč svim činjenicama koje ste izgovorili o našem mentalitetu, ono što nas obilježava je taj jako izražen nacionalni identitet, jako izražena nacionalna pripadnost i homogenizacija društva koja se događa u vrijeme velikih događaja. Ja ću navesti dva primjera koja su onako se meni urezala u, u pamćenje. Jedan od njih je svjetsko prvenstvo 2018. godine, kad mi se čini da u tih mjesec dana valjda nitko nije imao nikakve probleme i svi su nekako živjeli za to. A drugi primjer je ovo svjetsko prvenstvo iz 2022. kad je hrvatska nogometna reprezentacija ostvarila povijesne uspjehe. Kako sad, ja se pitam, kako sad to objasniti nekom i na kraju krajeva kako to objasniti sam sebi, da smo tako možda u nekim stvarima manjkavi, nedosljedni, a u nekim stvarima smo ono unutra 300%. Kako kažu, svjetsko prvenstvo je vrijeme kad je nogomet postaje najvažnija sporedna stvar na svijetu. Čak možemo izostaviti i ovo sporedna. I mogu reći da sam osobno uživao i 2018. i 2022. u uspjesima Hrvatske reprezentacije kao što uvijek uživam i to je jedan poseban trenutak dakle kada čovjek napravi digresiju ili ekskurs u vlastitom životu. Kada se odmakne od svakodnevnih problema koji, koji mogu biti tegobni i uđe u jedan prostor, uh, kako bih rekao, gdje se pojačano luče hormoni sreće gdje vlada ideja zajedništva i gdje ima tu malo i narcisoidnosti, jel tako? kad Modric dadni gol ili kad pobjedi Hrvatska, onda ne kažemo Hrvatska reprezentacija, nego kažemo mi. Ali bih rekao da je to pozitivno zato što je riječ o sportskom nadmetanju i uvijek je važno u tom povezivanju da postoji neko s druge strane protiv kojega se na neki način borimo. I lijepo je kad se borimo u športu i moja je želja da sve naše buduće borbe ostanu samo na šporskim terenima i da ovo zajedništvo koje pokazujemo u vrijeme velikih turnira i nastupa hrvatske reprezentacije, kad prođe taj prostor životne digresije, da onda da u vlastiti diskurs ponesemo malo što smo tamo osjetili, što smo tamo naučili. Dakle, da to zajedništvo nastavimo graditi i da nastavimo biti, kako bi rekao, Hrvati, u, u punom značenju te riječi i na najpozitivnijim osnovama i u svojoj svakodnevici i kad, nije poziv, i kad nije svjetsko prvenstvo. Ali ono, rekao bi, dobra osnova, dobra pretpostavka za punjenje baterija i pripremanja za, opet, jeli one te gobe koje nas čekaju. Ali da nešto istoga i naučimo. Ne samo da bude euforija mjesec, dana, a poslije toga nema. Dakle, da taj dres hrvatski, da ga nastavimo nositi u srcu. Može li nam... To što doživimo tijekom te digresije, ukoliko ga uspijemo implementirati kasnije u svakodnevni život, pomoći i po pitanju odnosa prema braniteljima. Ne bih ja pretjerano odvajao uspjehe hrvatskih branitelja i ono što su oni uradili da bi hrvatska vojska i hrvatski korpus bio pobjednički. Možemo li to iskoristiti kad govorimo o njim? Svi smo odgovorni i pozvani na osobni rast i razvoj, i kao Hrvati dužno je njegovati hrvatski kulturni i politički identitet. I ovo što govorite načini su na koji se to može ostvariti. A naravno kad imamo kako bi rekao izraženu svjesnost, a samo svjestan čovjek može se samo u svojoj punini i može u konačnici pružiti otpor prema nepoželjnom, dakle samo svjestan čovjek može doživjeti ono pravo humanističko samoostvarenje, a Nacionalni identitet svakako je, rekao bih, elementarna osnova i ukupno humanističkog ostvarjenja. Krešibire, primit ćemo se samom kraju ove emisije. Na kraju, jesmo li što god, kad je u pitanju i vaš posao i ono što vi zapravo želite poručiti, jesmo li što god izostavili, imamo li što dodati? Govorili smo u kontekstu uprave i koje su sve naše zadaće. Spomenuli smo zdravstveno osiguranje, spomenuli smo jednokratnu pomoć, egzistencijalnu naknadu. Rekao bi da mi također sudjelujemo u radu udruga. Dakle, udruge su nam jako e, važan... Kakav je odnos udruga? Udruge su jako važan segment kada je braniteljska populacija u pitanju. Zašto? Zato što, evo, konkretno imali smo na dan utemeljenja HVO-a i otvaranje prostora o u Tomislavgradu. Dakle, gdje se branitelji mogu okupljati, i otvarati određena pitanja i gdje ljudi imaju puno zgodnije doći na neko mjesto koje je manje formalno od uprave od institucije i gdje mogu dobiti informacije od onih koji su malo više u to upućeni i onda doći u upravo sa konkretnim pitanjima. Mnogi bi rekao, rekao bih ustručavaju se doći u upravo. I upravo je lijepo što imamo evo ove prostore gdje se dolazi, kako bi rekao, nekako sa manje i manje stresa, manje tereti, ako bi dolazak upravu također bi trebao biti jednako takav, ali razumijem da ljudi poimaju to kao, ne znam. Ne bih ja rekao da je to samo kad je u pitanju uprava za branitelje. Inače, mi imamo averziju od institucija. Usudit ću se to reći u ime svih nas. Mm. Nitko ne voli kod nas ono gonjanje papira, tako što, što i popularno i to se je, zna Tako je, tako je. To je praksa koju nekako treba mijenjati i udruge, rekao bih, amortiziraju tu situaciju kada je u pitanju spona, ne su spona između pojedinaca, ne u, ne u svim slučajevima, mnogima jesu, spona između pojedinaca uprave i drugih institucija gdje branitelji ostvaraju svoja prava. Dakle, mi dobrim dijelom financiramo njihov rad. Imamo jedan kod koji je baš izdvojen samo za njihov rad. Kažem, suradnja je dobra. Uvijek u tom odnosu postoji jedna dinamika uh, koja je nekad viša, nekad manja. Ali je, mogu reći, odnos uvijek profesionalan, ja uvijek tražim da samo svako podnese svoj dio odgovornosti, onda nema nikakvih problema. Krešimire, hvala vam lijepo što ste mi bili gost. Kažem još jednom hvala vama što ste otvorili ovaj prostor za teme koje su iznimnog značaja za braniteljsku populaciju. A hvala imamo, poštovani gledatelji, što ste i u ovoj jubilarnoj desetoj emisiji Hrvatski branitelji iskustva i ispovijesti bili s nama. Očekuje nas barem još deset ovakvih u prvoj sezoni. Ostanite i dalje uz program Pro TV, a mi se vidimo idući petak u isto vrijeme na istom mjestu. Laka vam noć.